komandir eskadrile je rekao da trebamo taj dan izvršavati zadatke izviđanja povlačenja armije u Sloveniji. I mene je odredio za prvog u lancu, jer je to trebalo biti ovako jedan bezazleni let. Trebalo je zapravo sve to napraviti spontano, da ne bude naravno sumnjivo. Uzeo sam svoje osobno naoružanje i krenuo na avion. Tad još mi nije bilo jasno da li će mi biti, da li će mi se i ostale sve okolnosti, da tako kažem, potrefiti i da ću taj let moći iskoristiti. Svoj let sam nastavio normalno po zadatku do Ljubljane. Tu sam se snizio ispod oblačnog sloja i vidio sam na moje zadovoljstvo da je dole dobra vidljivost, da se vide vrhovi Alpa, da se vide čak i kotlina u kojoj se nalazi Klagenfurt. Nastavio sam po zadatku do Kopra da bi potrošio gorivo. Javljao sam sve svoje pozicije, tad to ništa za armiju još nije bilo sumnjivo. Došao sam do Kopra, okrenuo ponovo, istom maršutom do Ljubljane nazad. Tu je u tom trenutku počelo rasti uzbuđenje, jer tad je trebalo donijeti onu zadnju odluku. Negdje u poziciji Blajburga sam uletio u austrijski zračni prostor sa brzinom 1000 km na sat i visinom 50 do 100 metara iznad terena. To je sad bio ovako jedan osjećaj niti straha, niti uzbuđenja, niti možda malo neizvjesnosti. Svatko ima neke svoje slike i emocije koje pamti kad je Domovinski rat u pitanju. Trenutak kad se prvi put oglasio znak opće opasnosti, kad je prva granata pala negdje u blizini ili proletio metak snajpera kroz ulicu. Osjećaj nevjerice, ali jedinstva, neizmjerne tuge zbog svakog izgubljenog života. Za one koji su bili na ratištu, prizori i događaji za koje sigurno nisu nikad mislili da će ih doživjeti, a kamoli biti akteri. A ima trenutaka koje kolektivno svi pamtimo i junaka koje svi pamtimo. Rudolf Perešin jedan je od njih. Dobro večer i dobrodošli u Temu dana. Naši gosti večeras, zamjenik zapovjednika Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, gospodin Mihael Kršanec, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, pozdrav svim gledateljima. Gospodin Ivica Ivandić, pilot, pukovnik u mirovini danas, koji je napravio isto ono što je Rudolf Perešin nekoliko mjeseci kasnije. Dobro večer i dobrodošli, gospodine Ivandić. Dobro večer. Evo, vidjeli smo isječak iz dokumentarca koje je HTV objavio 2002. godine. Nije jednostavno ni gledati ovo poznato lice kojeg, nažalost, više nema, gospodine Ivandiću. Pa nije jednostavno gledati, znači upravo kako pokazuje ovaj snimak, tako je Rudi bio i u svakodnevnom životu. Znači jedan smiren čovjek koji je vrlo razborito pričao o svemu onome što se treba raditi. Od njega se moglo jako puno naučiti jer svaka njegova riječ je imala težinu. Znači to je pokazivao i svojim primjerom, a i time kako se odnosio prema nama koji smo učili od njega. Tada te jeseni 1991. jeste li naslučivali što će on napraviti? On je bio prvi od vas koji ste preletili. Da, on je bio prvi od nas. Znači mi smo u Bihaću imali jednu kritičnu masu pilota Hrvata koji smo svi na neki način razmišljali o tome da bi trebalo iz bivše vojske otići sa avionom i da bi to imalo najveću vrijednost. Ono što je bilo nezgodno u cijeloj toj priči je bilo što smo mi bili razvrstani u tri eskadrile, znači Rudi je bio u jednoj, Borović u drugoj, ja i Selak smo bili u trećoj eskadrili, da se tako izrazim. Mi između sebe nismo mogli prelete komunicirati, ali smo znali ako se to vrti po našim glavama, da se vrti i po glavama ostalih Hrvata. I kada ste čuli vijest da je gospodin Perešin to napravio? Pa kad smo čuli vijest da je gospodin Perešin to napravio, to je nama prije svega bio još dodatni motiv da mi i dalje, znači, ustrajemo u traženju rješenja da napravimo to isto, i on nam je pokazao svojim primjerom da je to moguće. 15. svibnja 92. vi, gospodin Selak, ste iz Srbije preletjeli u Hrvatsku, vi u Resnik, gospodin Selak kod Split. Koliko vam je teže bilo i zahtjevnije, jer prije vas su bili i Rudolf Perešin i Daniel Borović? Pa bilo nam je teže u smislu nas podvojica. Znači, prije svega morali smo to tako isplanirati. Drugo, u međuvremenu je naša eskadrila iz Bihaća prebačena na aerodrom Užice. Sa aerodrom Užice imali smo puno teže, odnosno gotovo nikakvu komunikaciju sa Hrvatskom, tako da od toga da nismo čak znali ni kakva je meteo situacija iznad Hrvatske, pa do nekih drugih detalja koji su nam bitni za sami prelet, jer prelet se mora napraviti u koliko toliko vizualnim uvjetima da bismo mogli sigurno sletiti negdje u Hrvatskoj. S druge strane, imali smo ovaj diplomatski pothvat nakon toga. Gospodine Križanec, o tome govori premijer, pa ćemo onda komentirati. Pogledamo izjavu. I ministar obrane, i ministrica vanjskih poslova, i naša diplomacija, i vojna, i obrambena, radila je zadnje 2,5 godine vrlo tiho, vrlo sustavno na svim razinama. Pomogli smo na svojim razinama svi da se u Hrvatsku vrati ovaj MiG-21.
Apsolutno se, gospodine Križanac, naravno svi slažemo da je to bio poseban jedan trenutak za sve nas, jedan trenutak otpora koji je jesen 1991. kada je Hrvatska stvarno bila na koljenima što se toga tiče u tom trenutku. Točno, i ovakvi događaji, ovakva djela pojedinaca su utjecala na živote i na, kako bih rekao, odabir mnogih, pogotovo nas klinaca koji smo tada imali 18-19 godina. Mislim da definitivno jedno djelo jednog čovjeka utjecalo na sudbine mnogih. Dvije i pol godine se pregovaralo zadnje vrlo intenzivno da se avion vrati Hrvatskoj. Nismo bili jedini pretendenti. Zrakoplov je tražila i Srbija. Kako smo se izborili da dođu baš nama u ruke? Pa točno kako, to ne znam, ali sam sretan što je ova vlada, znači sa premijerom i sa ministrima obrane i vanjskih poslova, uspjela dobiti tu bitku i da smo mi dobili priliku, evo, tići po toj avion i u jednoj, reći ću, vojnoj diskreciji ga potiho prebaciti onamo gdje pripada. Kako je izgledala ta akcija? Pa akcija je otprilike krenula negdje sredinom travnja kad smo dobili inicijalne neke zadaće od ministra Krstičevića. I krajem travnja je bila izdata direktna zapovjed generalu Matanoviću, generalu Fuzulu i meni da pripremimo. Imali smo dva dana za pripremu. Dva dana smo pripremili sve što je trebalo, i ljude i tehniku, i bili smo spremni krenuti vrlo rano. Međutim, ušli smo u period blagdana 1. svibnja koji je pa usred tjedna, pa nam nije bilo zgodno, pa ne možemo vikendom transport organizirati zbog ograničenja voženja teških tereta na cestama. Malo kad je krenula, mislim da je to bila onako jedna dobro, brzo i učinkovito isplanirana operacija gdje ljudi su bili odabrani i krenuli u to motivirani. U miru i tišini obavili svoje. Jedan veliki posao, a vjerujem sa užitkom obavljen. Apsolutno. Vrlo emotivna bila je danas kćerka Rudolfa Perešina, evo što je kazala. Želim zahvaliti cijelom timu, svim ljudima koji su, dečkima, koji su na bilo koji način bili involvirani u ovaj povijesni proces. Da nam se ova nebeska ptica koja nosi obilježja vremena kojem je moj otac rekao čvrsto i bezuvjetno ne, da nam se vrati kao simbol otpora. Ja o ovom avionu znam sve. Znam cijelu povijest njegovu. A od danas me posebno veseli činjenica što će sada i naše mlade generacije i novi naraštaj moći naučiti i vidjeti i taj dio naše povijesti. Gospodine Ivandiću, vas vidimo i ovoj fotografiji. Iza nas stojite u ovom počasnom vodu pokraj zrakoplova. Ste se malo prošetali okolo, ušli malo unutra. Je, vrlo rado sam pregledao sve što se moglo pregledati iz ove pozicije u kojoj se sad zrakoplov nalazi. Kad ga odvezu na plesu nazad, onda ćemo napraviti još jedan detaljan obilazak i imat ćemo više vremena i za razmijeniti, da kažemo, uspomene koje nas vežu, znači, za taj period rata i za sve ono ostalo što je se dešavalo kroz Domovinski rat. I nakon toga, da dok smo obučavali mlade pilote na MIG-ovima, dok ti piloti sad čine okosnicu, znači, pilota borbene eskadrile i o svemu ono što je vezano uz MIG-21. Bi li mogao letjeti opet, gospodine Križanec? Teoretski bi, međutim, nemamo takvih planova i namjera. Gdje je vaš osvetnik Vukovara, gospodine Ivandiću? Pa osvetnik Vukovara je, znači, avion sa kojim je pukovnik Miroslav Peris poginuo u akciji 1994. godine, i on je letio na mom avionu, nije se vratio sa tog borbenog zadatka, znači avion je pogođen raketom sa zemlje, avion je uništen, pukovnik je poginuo i to je još jedan od naših heroja Domovinskog rata, isto pilot koji je bio s nama skupa u Bihaću. Znali smo se, znači, prije toga, i ne samo on, nego i pukovnik Marko Živković, Mirko Vukošić su također piloti MIG-ova, oni su poginuli na 02 spašavajući Vukovar, međutim to su isto piloti koje mi znamo još iz naših, da kažemo, početaka. Isto jedni veliki heroji koji su na svoj način, tada ne imajući MIG-ove, letjeli jednostavno na onome što je bilo raspoloživo. Nije vaš resor, gospodine Križanec, ali evo, kad smo vratili MIG Rudolfa Perešina, bilo bi lijepo kad bi vratili školski jedrenjak Jadran, koji nam je zapao u Crnoj Gori, igrom slučaja je bio na remontu tada u Tivtu. Nije vaš resor, ali bilo bi lijepo vidjeti Jadrana da razvije jedra pod hrvatskom zastavom. Pa, bilo bi lijepo i ja vjerujem da ako neko ima snage i spremnosti da odradi sa Republikom Crnom Gorom takvu jedan dogovor, da je to ova vlada. Hvala vam lijepo što ste bili gosti Teme dana. Hvala vam. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama. Želim vam ugodnu večer uz programe Hrvatske radio televizije.